sada eto ću praviti palačinke. Znači, prvo napravim palačinke. Izmutim jaje. Dodam malo šećer. Malo soli. Znači, soli dodam duplo manje nego šećer, ali stavim sol. Mlijeko. Sad ću to izmijeti. Dodavanje brašna. E, sad dodajem brašno. Znači, ovako puni kašik. Ne, vršate koliko će vam palačinki, toliko kašika brašna. I kašiku kaka. Prašak za pecivo, ali praška dodam vrlo, vrlo malo. Tek toliko, samo da se one razaberu, da nisu onako slijepljene. I sa sve to lijepo umuti, onako u onu normalnu smjesu za palačinke. E, sad je to gotovo. Sad pržim palačinke na uobičajen način. Navodim tam. Sačekam da se ugrije i na to sipam smjesu. Eto, sad ga se ulje razlilo, sad ću sipat. I normalno se potrži palačinka koji svaka druga. Tu sam dodala još malo smjesi jer mi je ono bilo malo. Znači, okrene se, poprži se ko palačinka, sa oba dvije strane se ispeče. Evo, sad je kad je gotovo, sa donje strane okrenuti na drugu i ispeći. I tako sve redom koliko ih imamo. Evo, palačinke su gotove, sad ću pripremiti puding. Puding ovaj od vanilije, ali ga kuvam. Ovdje po uputstvu piše pola litra mlijeka da se kuva. Ja ću staviti manje mlijeka, znači, jer mi treba čvršći puding. Stavit ću oko 350 ml, tako da kad se ovaj skuha, da bude onako čvrst, a ne tečan. I kuham ga po uobičajenom postupku, znači razmutim sa šećerom. Eka, 3 kašike šećera. U to ću pomiješati. Prah, sve to lijepo izmiješati i tu sam odlila mlijeko da to umiješam. Ovo ću promiješati, ovo da se promiješa ovaj puding i šećer. Zatim dodajem mlijeko i to sve lijepo umiješam. Samo da uzmem viljušku. Evo ga, da to bude jedna fina masa bez grudvica, umiješati lijepo. Evo sad kad je mlijeko skoro provrilo, sad ću dodati ovu smjesu od pudinga i ukuhat puding. Znači, ja stavljam na 5 palačinki jednu kesicu pudinga. I sad je to potrebno miješati. Da se ne bi napravile grudvice. Eto, puding je gotov, znači malo čvršći. Još je topal i sad ću topal puding usitniti keks. Keks koliko ko voli, onako kad usitnite, kad vidite koliko stane, odredite je li vam dosta ili nije količinu. Evo, ja ću staviti petit, pošto mi je petit otvoren. Obično stavljam plazmu, ali ovaj put ću petiti, znači nalomiti onako, ni krupna, ni sitne komade previše. Znači, ja stavim malo petita, ali stavim i ovaj crni od kave keks. Tu možete i staviti, ako imate svoj kolač, neki sitni, tvrdi, onaj tamni. Tu ću isto narezati ovako nože čokoladu.
ove čokolade za kuhanje. Nekad stavim onu mliječnu, a evo sad ću staviti ovu. Znači onako ne baš sitno. A ni ne prevelike komade. Eto tako otprilike. Sad to se lijepo izmiješa. Još ću vam izdrobiti ove krupne dijelove keksa. I tako kad je promiješan, pustim malo da se prohladi. Evo, sad kad je to prohladilo, sad ćemo, vidite, ono je čvrsto, treba biti malo čvršće da može stajati u palačinci. Sad ćemo puniti palačinke. Ovaj kako je, kako se zove, prinuđena sam nekad izmišljati neke nove recepte, nešto, ne mogu stalno jedno isto, ljudi me. I ovo je taj jedan od tih. I sad to lijepo urolam, malo se stisne. I gotovo. I tako redom. E sad ovdje ima jedna caka na ovaj sastav. Ja bi tu najčešće istopila čokoladu i prelila, ali ovaj put neću, već ću ga tako položiti i preliću sa preljevom od čokolade. Ovaj gotovi neću ja praviti. Znači, prelijem s tim preljevom. Lijepo. I dodam malo preko mljevenog keksa. To je to. Eto, nadam se da će vam se dopasti. Meni je super, meni je lijepo. Još se nije desilo da se nekom ne dopada. S tim što je bolje sa rastopljenom čokoladom, ali eto ga. Eto, probajte. A ja idem dalje raditi. E, samo da napravimo presjek, mada bi to trebalo još malo hladiti da se stisne, ali napravit ćemo. Evo ga, na ovu jednu probnu ćemo napraviti presjek. Vidimo kako to izgleda. Eto ga. To je to. Eto ga, današnji desert je gotov. Znači, šta sam uradila, napravila sam palačinke s tim što sam pravila tamne, na taj način što dodam kašiku kakaa, tako da ne budu tamne zbog ove svijetle smjese, da ima malo kontrasta, tako ljepše izgleda. Kad su palačinke gotove, onda napravim ovamo puding, skuvam puding, nešto čvršći, znači ne stavljam pola litra mlijeka, već manje. Stavim oko 350-400 ml mlijeka. Skuvam puding. U topav puding dodam keks. Izlomim onako koliko po ukusu. Neka stane više, nekad manje, zavisi. I kad bude još malo se prohladi, onda dodam čokoladu. Nasječem malo čokolade, mliječne ili ove za kuvanje. I punim palačinke. Kad su palačinke napunjene, prelijem ih opet čokoladom i mljevenim keksom. I to je to. Jednostavno, a vrlo, vrlo ukusno. Znači, mjere... Nema sad neke određene mjere, osim što za ovako malo veće palačinke ja stavim jedan puding na 5 palačinki. S tim, ako pravite male, manje, ih nećete sjeći, onda može i na 10 palačinki jedan